Jaki hrvački turnir koji sutra počinje u Zagrebu najavljuje Lovorko Magdić. Od srijede do nedjelje u maloj dvorani Doma sportova u Zagrebu održat će se međunarodni hrvački turnir Zagreb Open. Riječ je o 11. izdanju tog turnira koji je uvršten u kalendar Svjetske hrvačke federacije za ovu godinu kao jedan od 2 najjača turnira na svijetu. Koliko će jako biti to natjecanje, najbolje svjedoči izjava Vladimira Bregovića, predsjednika Hrvatskog hrvačkog saveza. Najjači turnir u svijetu definitivno je ove godine. Od ovih naših prijavljenih natjecatelja 26 medalja je osvojeno na olimpijadi. Na svjetskim prvenstvima su osvojili 703 svjetske medalje, a na kontinentalnim prvenstvima ukupno je osvojeno 1400 medalja. U svakom slučaju mislim da je Zagreb sa ovim našim događanjima u ovom tjednu centar svijeta što se tiče hrvanja. Prva 2 dana rezervirana su za natjecanja slobodnim stilom, a onda slijede nastupi hrvatskih hrvača i hrvačica, njih ukupno 17. Eliminacijske borbe svakoga dana počinju u 10 sati, finala su na rasporedu u 19.